Fokus je na sadržajima kojima se razvijaju sposobnosti borbenog vođe, stavljajući ulogu vođe. U Kninsku tvrđavu upravo je stupilo 46 ulaza obuke za razvoj vođa. Završena šesta obuka za razvoj vođa. Namjesnika Dražena Klanjica da uruče značke. Skupina stavi! Vlade, snovu! Hvala! To mami mi vjeran! Vlade, snovu! Desetnik, Daniel Milašinović. Skupnik, Andrej Lukačević. Poručnik, Marko Krmpotić. Skupnik Matej Mrkonjić i skupnik Niko Borić.